moraju naprosto proći prsima kao da nose vjetar kroz tu ciljnu ravninu, na toj etapi. A to je edukacija. Mnogi ovdje govorimo o edukaciji. Edukacija ne mora biti doktorat, i nije. I ne mislim da je doktorat za svakoga, doktorat je za rijetke. Za one koji se žele baviti znanošću. Ne se vratiti u svoje selo i makati doktorat kroz avliju. U jednom ruci kanđija, u drugoj ruci doktorat. Kad si mlad, kad se razvijaš, kad se gradiš, to. Ali škole, osnovno obrazovanje, srednje obrazovanje, to je nešto na čemu vi, gospodo, morate brutalno inzistirati. Ne umarati se toga. Ja sam porijeklom iz obitelji kao 90% Hrvata, koja je dalmatinska težačka, ovo dalmatinska nije 90%, ali ljudi su radili, živjeli od zemlje, bili su pismeniji od ostalih, ali realno skoro ne pismeni. Drugi dio obitelji je bio školovan, sa druge strane, vidio svijeta. Ali ovaj, on nije reprezentativan. Ovaj dio praktički živio u neznanju, bijedi, ajde ne gladi, predrasudama, izolaciji, nekoliko stoljeća, dok se nisu počeli školovati. Dok nisu počeli razvijati samosvijest. O tome ko su, što su, koje im mogućnosti stoje na raspolaganju. Jedna crtica iz mog političkog kretanja, iz mog hodoljublja u Hrvatskoj. Još nisam bio predsjednik SDP-a. Negdje 2005. bila je lokalna kampanja i dopalo me da obilazim Međimurje i tako po prvi puta negdje izvan Zagreba, u jedno romsko naselje, nije bitno kako se zove, čvrstih objekata, dolazimo negdje prije podne i ljudi nas dočekaše ono raskopčanog srca, dakle vidiš svaku klijetku i pretklijetku, ono, domaćini tek takvi. Međutim, nakon 15 sekundi mi se pitamo, čekaj, šta ovdje čurlija radi ovdje? Si škola je, jesu li djeca u školi? Djeca uglavnom nisu bila u školi, to je bilo 2005. godine. Ja sam, nakon toga, nisam išao u inspekcije, ali nadam se da ću jednom, ne u nekoj budućoj kampanji, bude li uopće, kad dođem u takvu sredinu, zateć prije podne u državi jednosmjenske školske nastave, prazno selo i prazno naselje u kojem će biti majke domaćice, vjerojatno, ali djeca će biti u školi. Nadam se da se i vjerujem da se ovih 18 godina upravo to promijenilo, jer to je izlaz iz ovisnosti i to je put samopoštovanja i snage. Posebno za romske djevojčice, koje su, nažalost, još uvijek vrlo često strojevi za rađanje. Dobro je da se ljudi, dakle, da djeca nastaju, da se djeca događaju, da obitelji bujaju. To je nečiji izbor, nečiji nije, netko ima drugčiju obitelj, netko ima drugčiji pogled na spolnost. Sve to nešto što je tu među nama u društvu i s čim treba živjeti, to treba poštivati. Ali emancipacija, samosvijest, snaga romskih djevojaka, odgoj djevojaka, ne u Češkoj, nego odgoj djevojaka u romskoj zajednici, je užasno važna stvar. To je tako vidim i to vam kažem ovdje. Dakle, tu kad napravite proboj, kada tu napravite kvantni skok, nekakav afterburn, to je onda drugi svijet i onda će i te predrasude biti manje, neće u potpunosti umreti. Predrasude su svuda oko nas, da se razumijemo. Jedan od mojih sinova je diplomirao u Nizozemskoj, na sjeveru, u jednom od najstarijih sveučilišta u Europi, pravo. To što smo žena, supruga i ja slušali na promociji od jednog od promotora, kad se obraćao studentici iz Italije, sa sjevera Italije, koja je završila kao druga u klasi, je bilo, wow, kao da smo u 17. stoljeću. Niko nije imao toga. Niko nije imao toga. Predrasude su naprosto u društvu, tu su i nisu uvijek same po sebi zlo.